Poštovani gledalci Face televizije, želim vam dobro jutro. Vi pratite Nedimovih 5 minuta. Vjerovali li ne, 9. je novembar, a vremenske prilike podsjećaju kao da se nalazimo u maju mjesecu, barem i kada temperature zraka pogledamo ovog jutra u većem dijelu naše zemlje gdje prevladava nadprosječno toplo i ponegdje i za više od 12 stepeni nego što je to uobičajeno za početak novembra. Prema mjerenjima u 7 sati jutros najhladnije je na Bjelašnici sa 3 stepena Celzijusa, najtoplije u Neumu sa toplijih ljetnih 20, Sarajevo se smjestilo negdje između Mostara sa 15, dok je u spomenutom Mostaru 17 stepeni Celzijusa. Lokalno grmljavine ima na području Hercegovine gdje mjestimično pada slaba kiša, dok je u ostatku zemlje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Najviše sunčanog vremena ima na području Sarajeva i Tuzle. Utjecaj frontalne zone koja će se danas premjestiti preko naših krajeva donijeće novo naoblačenje sa juga i zapada zemlje, što će usloviti krajem dana kišu u većem dijelu naše zemlje. Vjetar će danas postepeno slabljati na slab do umjeren južni i jugozapadni vjetar, a na sjeveru zemlje će okrenuti na blago sjeverno i sjeverozapadno strujanje. Najniža, odnosno najviša dnevna temperatura za danas prognozira se između 15 i 20 stepeni Celzijusa u većem dijelu naše zemlje. Pritom najhladnije će biti na području Hercegovine, a najtoplije na tuzlanskom području gdje temperatura zraka može dosegnuti 22-23 stepena. Ipak, s tom prolaskom fronte, temperature zraka će nešto pa opasti, a sutra nas očekuje nešto više sunčanih intervala, naročito u drugom dijelu dana, pošto će glavnina kiše se ispadati u noćnim satima sa subote na nedjelju i tokom nedjelje prije podneva, tako da će jutro biti znatno svježije u odnosu na ovo koje imamo danas sa temperaturama zraka, uglavnom od 4 do 9 na jugu zemlje do 14. Najviše dnevne također će opasti jer će prostrujati malo svježijeg zraka sa sjevera i sjeverozapada, pa će se najviše dnevne temperature kretati i dalje iznad višegodišnjeg prosjeka, uglavnom od 10 do 16 stepeni Celzijusa u većem dijelu naše zemlje. Ipak, u drugom dijelu dana postepeno smirivanje vremenskih prilika i djelimična stabilizacija. To će biti uvod u primjere koje će vladati tokom ponedjeljka, kada će se preko naših krajeva ponovo povlačiti osjetno topli zrak. No ovoga puta ciklona nad obalama Sjeverne Afrike sa sobom će povući veće koncentracije pijeska, tako da uskoro možemo očekivati saharsku kišu. Naravno, jugo će početi da jača u ponedjeljak, a već u utorak i srijedu mogu bi biti problema sa jakim i olujnim udarima vjetra. No o tome saznaćete nešto više u sutrašnjem javljanju. Što se tiče temperature zraka, od ponedjeljka ponovo u porastu. Poštovani gledalci, nadam se da ste dobili vaše informacije kako nas to vrijeme očekuje tokom današnjega dana i tokom sutrašnjega dana. Naravno, nešto malo i o početku sedmice koji će početi mirnije, završiti turbulentnije, ali sve u svemu jeste da će današnji dan nakon djelimično vedrog vremena donijeti naoblačenje, a prema kraju dana i u noći slabu i mjestimičnu kišu. Prijatno!